Dobre vijesti stižu iz šibenskog remontnog brodogradilišta. Nakon što je tvrtka uspješno završila predstečajnu nagodbu, zahvaljujući novim narudžbama i poslovima, krenula su i nova zapošljavanja. Ovaj mjesec posao su našla 22 nova radnika. Električar Marko Prolić bez posla je bio 2 godine. Javio se na natječaj šibenskog remontnog brodogradilišta i napokon dobio posao u struci. Elektroradiona, skidamo elektromotore, kabele minjamo, ispitivamo generatore, sve uglavnom šta god treba. Jesi li zadovoljan? Jesam. A zadovoljan je i Toni Kursar koji je posao dobio samo 5 mjeseci nakon što ga je prošli poslodavac otpustio zbog krize. Zadovoljan sam, dosta dobro je, ekipa je odlična, šef i upravo sve super. Na poslovima tamo po brodovima skidamo elektromotore, provlačimo kablove i tako. Nove zavarivače bilo teže pronaći. NCP je stoga u suradnji sa Šibenskim pučkim učilištem i Zavodom za zapošljavanje pomogao u obuci novog kadra. Svi koji su završili tečaj dobili su posao. Pa zadovoljan sam, bio sam bez posla 2 godine, onda sam preko biroa zaposlio se, išao sam biti školu za zavarivača. NCP je to omogućio da preko njih ide. Dobro su nas naučili i sad smo zaposlili, tako je bio dogovor. Novi radnici zaposleni su zahvaljujući povećanju narudžbi za katamarane za ribogojilišta koja se u ovom brodogradilištu izrađuju za norveške naručitelje. Tu su se narudžbe praktički uduplale u odnosu na godinu prije i paralelno s tim trebali smo dodatnu radnu snagu. Međutim i posao remonta jahti i putničkih brodova je također ove godine bio u porastu, tako da smo se tokom godine prošle pokrivali sa kooperantima. Međutim zaključili smo, pošto sad su najave dobre sa norveškog tržišta, da nam je isplativije i puno pouzdanije da imamo svoje vlastite radnike. A posla će biti još. Brodogradilište je sklopilo ugovor za izgradnju ribarske flote za Ganu. Krajem godine počeće i radovi na prvim brodovima, a tada će se otvoriti natječaj za još 20 radnih mjesta.